dragi gosti, prijatelji, hodočasnici, gospođe i gospari, Dubrovkinje i Dubrovčani, sve vas radosno pozdravljam u Kristu. S radošću i zahvalnošću dočekali smo i ovogodišnju festu našega nebeskog zaštitnika, svetoga Vlaha, koji svojim zagovorom i zaštitom već 1050 godina bdije nad našim gradom i svojim vjernim pukom. Kristi crkve koja nasljeduje Krista pod zaštitom svoga barca. Festa koju danas otvaramo, svjedočanstvo je toga odnosa. Da na Kristu i njegovoj ljubavi gradite svoje obiteljsko zajedništvo.